Muslimani, svi smo živili ljudikan u jednom komšilugu, ali nisu rekli zineta spasi svoju djecu. Sve dva po dva ili četiri po četiri idu kraj puta, oni i gori uperene puške. Stani neno, hava da iziđe, jok, nećeš izići, kaže. Izgubio sam oba dva sina, ja i supruga. Salko stariji, 72. Same, mlađi, 73. A ove godine ćemo kopati starijeg sina Salku, pošto je nađeno više od pola tijela, donji dio kompletan nađeno je, pa sam pa isto već 9 godina čeka, a od mlađeg sina nema još ništa. Starijeg sina nosio je od supruge Zinete Amidžića, bio teško ranjen, iznio ga na jedno brdo. Bit će teško to sve preživjeti svakako, ali će biti posle lakše sigurno. Ali ostaje bol cijel život, a još veća za ovim mlađim što ga nema.